Sve BiH je na današnjoj sjednici usvojilo informaciju o obuci pripadnika oružanih snaga BiH u Saveznoj Republici Njemačkoj. Također primilo je k znanju informaciju o mogućem zajedničkom učešću pripadnika oružanih snaga zemalja članica Jadranske povelje u misiji snaga međunarodne sigurnosne pomoći ISAF u Afganistanu. Predsjedništvo BiH odobrilo je predložene izmjene na novčanicama konvertibilne marke apoena 10, 20, 50 i 100, koji imaju karakter izmjene dizajna predmetnih apoena u odnosu na postojeći dizajn. Radnice